U današnjem videu ćemo vam prikazati 10 najpoznatijih i najljepših parkova u cijelom Štokholmu. Jeste li spremni da prošetate sa nama? Si bila koji put u ovom parku? Da, bila sam prije sa društvom i mislim da je idealan za alternativce, hipstere, umjetnike, glazbenike, drugačije drugi, baš je drugačije. Si doživjela nešto, da si vidjela neke glazbenike, nešto? A da, tu dođu pa sviraju instrumente, pa plešu. Vidjeli smo ove razne spravice za djecu. Da, i šta još? Da, tu se ljudi kupaju preko ljeta. Lijep je pogled, ovdje gdje smo sad bili. Långholmen. Ovaj otok je danas poznato mjesto po održavanju piknika, kupalištu i rekreaciji. Idealan za duže šetnje, kajaking i ostale sportske aktivnosti. To nije bilo uvijek tako. Od 18. stoljeća do 1974. godina Långholmen je bio zastrašujući otok na kojem se nalazio zatvor koji je danas prenamijenjen u hostel zajedno sa zatvorskim muzejom. Sam po sebi je poseban i smatra se kao neki veliki park iz razloga zato što je sav u zelenilu, prekrasne plaže, onako sve je razbacano, ništa nije organizirano previše. Rålambshovsparken je popularan park za razne aktivnosti u vrijeme ljeta. Tu se nalazi skatepark, igrališta za odbojku, košarku i boćanje. Također park za treniranje i mjesto za kupanje. Kako ti se čini ovaj park? Predivan je. Ovo je baš idealno za roštiljanje. Stavimo onaj veliki park za treniranje. Šetnica od 1 km što smo napravili okolo, baš nekako opuštajuće. U čemu ti poseban ovaj park? Ovaj park mi je super zato što ima ogromnu livadu, to jest odličan je za tipa piknik, za leženje na suncu. Mislim da se dosta voze s biciklama na okolo. Da, zato što je velik park, jako velik park i super je za biciklizam i trčanje, šetanje. Također sam primijetio da ima jako puno zelenila što nas okružuje. Kako ti se čini ovaj pogled na ove krovove? Znači, ovaj park je do sada zbog ovog pogleda. Ovo je predivno, prvi put sam u ovom parku i ovaj pogled je znači čaroban. Ovaj park je drugačiji od ostalih zato što je u centru grada i zato što je pogled više na grad, nije sama priroda kao što smo vidjeli u prijašnjim. Prekrasno su ovi vidici na ove crkve, možeš doslovno vidjeti ova gdje se nalaze sve crkve, ne moraš ni gledati na mapu. Ljubavi, šta ti se najviše sviđa kod ovog parka? Ovo je baš onako malo bogatija erija jer je u centru grada. Neki break s posla, uglavnom tipičan gradski park. Djurgården vole stanovnici Štokholma i turisti. Tu se nalaze razni muzeji i atrakcije. Vasa muzej, Gröna Lund, ABBA muzej i Skansen. Su samo neki od poznatijih. Sad smo došli u Djurgården, kako ti se sviđa ovdje? Predivan je. Ovo je baš neka posebna atmosfera. Može se popiti kava u botaničkom vrtu. Ljudi sviraju instrumente pored nas, piknik, stabla jabuka, vjenčanje. Ivalosparken je malen park sa umanjenim seoskim kućicama i drvenim životinjama u kojem se djeca rado igraju. Sa druge strane se nalazi jedan od najljepših pogleda na stari dio Štokholma. Što kažeš ti na ovaj park, ovaj mali dječji park? Do sada najbolji pogled. Park nam je zadnje odredište za nas. Odličan je za čilanje. Kako ti se čini ambijent ovog parka?
onako idealan za druženje s prijateljima, pjuckanje piva ili nekog čak dejta. I još da imamo jednu pivicu, bilo bi još bolje. Možda bi mogli ići nekog pita da nam da pivicu.